Zlatne ruke, Petra Vujisić. Zlatne ruke kada se pojave nema nikakve muke. One čuvaju, one kuvaju, one maze, one paze, one pjevaju, ponekad sijevaju, one se igraju i sva što o svijetu znaju. Te zlatne ruke stvaraju čudesne zvuke. Pune su dobrote, krila su ljepote. One pričaju priče, ponekad na muziku liče, one izmišljaju stvari nove i čuvaju moje snove. Za krajeve lijepe bajke, znajte, to su ruke moje majke.